Pa dakle, prošle godine zaklada Friedrich Ebert je zajedno sa Institutom za društvene istraživanja provela znači, istraživanje u Hrvatskoj, što je zapravo jedan dio velikog istraživanja koje je provedeno u 10 centralnoeuropskih, odnosno država jugoistočne Europe na temu znači, različitih percepcija vrijednosti stavova mladih kao njihovog ponašanja i zapravo postoje određene sličnosti, naravno kada uspoređujemo Hrvatsku sa znači, državama koje su također bile u tom pulu ispitanika. Ono što je činjenica je da znači, mladi u svim državama pokazuju nisku stopu političke participacije, odnosno da se pokazuje zapravo ta politička apatija koja je znači, prevladava znači, u toj centralnoj Europi, odnosno jugoistočnoj Europi. Isto tako, mladi percipiraju zapravo svoje obrazovne sustave relativno negativno i zapravo smatraju tome da su potrebne strukturne promjene koje će zapravo staviti njih na središnje mjesto. I ono što je jako zanimljivo je znači, njihov odnos prema Europskoj uniji, a to je znači, da uglavnom u svim državama ili u većini država koje su ispitivali, mladi smatraju zapravo da su određene javne politike, odnosno da su neki stavovi vezani za Europske unije, uglavnom pozitivni i percipirani na razini Europske unije u odnosu na nacionalne države. U Hrvatskoj je recimo jedino područje koje je bolje ocijenjeno na nacionalnoj razini nego na europskoj razini je pitanje sigurnosti. Pa, ovi rezultati istraživanja su zapravo potvrdili nešto što se već godinama moglo konstatirati kroz druga istraživanja, a to je da su mladi uglavnom nezadovoljni društvom u kojem žive, nekim procesima i odnosima, ali ponajviše su nezadovoljni vlastitim društvenim statusima i mogućnostima koje im se pružaju da bi se oni što bolje etablirali u naše društvo. U ovim najnovijim istraživanjima imamo posla sa generacijom koja je u cijelosti socijalizirana nakon 1990. kada je došlo do retradicionalizacije i to je očito su obrasci koji su prihvaćeni i kroz obrazovni sustav i kroz nekakve obiteljske vrijednosti, vršnjaci kao i oni misle, tako da naprosto društvena klima je takva da stimulira izgradnju takvih vrijednosti. Znači, ta retradicionalizacija se nastavlja. Kad kažete nastavlja. Mladi, koja je to generacija? Što ste istraživali? Pod mladima u ovom istraživanju to su bili mladi populacija od 14 do 29 godina. Mi idemo obično od 15 do 29. To su tri dobne kohorte po 5 godina. Tako da imamo i one koji su još adolescenti, to su ovi najmlađi, i ovi koji su mladi odrasli, jel, već nakon 25. Što se mladih tiče, zanimljivo je to što su oni unutar sebe, nisu homogena skupina. Oni su socijalno raslojeni unutar sebe, sukladno raslojenosti društva u kojem žive. Imate mlade višeg, nižeg socijalnog porijekla, niže obrazovane i tako dalje. I oni su zapravo društvo u malome, u malo manjoj mjeri. Prije svega, sve ovo što sam govorila, koliko god govori o mladima, još više govori o društvu u kojem žive. Bilo da je to riječ kod nas, bilo u drugim zemljama jugoistočne Europe. Pa ovakva istraživanja ne mogu imati izravnu primjenu, ali naravno, sva ovakva istraživanja služe nečemu što mi zovemo znanstvenim podlogama za koncipiranje odgovarajućih javnih politika. To drugo ne može biti jer ovo nije STEM područje gdje vi točno određeni podražaj daje određenu reakciju. Vi možete pretpostaviti da nešto i pametni ljudi koji koncipiraju javne politike, politike prema mladima, sasvim sigurno bi trebali uzeti barem dio tih podataka u obzir i vidjeti da kad donose neke mjere, da one ipak budu koliko toliko usmjerene na to da pokušaju riješiti neke od detektiranih problema.